Gospodine Zorić, na početku našeg razgovora, iza nas je najtoplija veljača u povijesti. Kako je to utjecalo na vočke? Pa evo vidite, mi smo već skoro su svi voćanci u fazi da, su, da, da završava zimska rezidba i svi su voćnjaci već propupali, neki su procvjetali, rane vočne vrste su kao što su kajsije, breskve, kruške, bademi, rane kruške, već su procvjetali i cvjetanje, već u fazi da, da bi završilo. Ostale voćne vrste kao što su dunje, kasnije sorti krušaka, jabuke, nisu još, one su kasnije cvjetaju. Ima još vremena, međutim, ovo je godina kad je u ovo kalendarska je najčudnija godina, nikad nisu ovako vočke procijuta, u, u ovoj fenofazi bili razvoja kao do sada ove godine. I strahujemo, voćar inače najviše strahuju od kasnih proljetnih tih mrazeva. Najviše štete smo uvijek imali, u četvrtom mjesecu kad se ti proljetni mrazevi došli, kad, je, kad su voćke bile u punom cvjetanju, znači i jabuke koje su najkasnije i dunje. I onda smo desili, imali najviše štete na izmrzavanju plodova. E sad, ove godine je toliko sve uranilo da nismo sigurni šta će sve biti do 20. četvrtog, kad smo znali, zadnji mraz je bio najveći u Hrvatskoj 20. četvrtog, kad je najveći u, u količina uroda uništena u mrazu u jabukama, recimo a vidite koji je ovaj danas koji je datum kako ćemo sve to izdržati do nekakve one faze kad više nema opasnosti od tih proljetnih mrazeva bojimo se jako strepimo ali vidjet ćemo nadamo se da će se sve se pomjerilo vidimo klima se mijenja sve se mijenja inače voćke se dobro aklimatiziraju na takve te neke vremenske ekstreme vremenske promjene oni koji ljudi koji im je sve se to prilagođava ali kad u nekoj fenofazi kao što je cvjetanje ne može tome stvarno nema nikakve mogućnosti da se zaštiti uh, voćka, da se onda ne smrzne plod prošli godina je također je bila topla veljača. Jeste li uspjeli što naučiti možda od tih prošlih godina i kako možda djelovati sada ili zapravo tu nema spasa? Pa e, vi od kasnih izmrzavanja, kasnih proletnim mrazeva, vi možete vočku štiti samo na dva načina. Možete ih raditi mehaničkom zaštitom i možete raditi e, e, navudnjavanjem. Znači, orošavanje, postoji sustav orošavanja vočnjaka. Uh, i svaki ima taj sustav mehaničkog štitenja, to je topli zrak se upuhuje u očnjake, što postoji i to. Uh, ima dva, tri sustava u Hrvatskoj, međutim to je sve toliko skupo. Uh, veliki nasadi koji imaju mogućnosti uh, dovoljne količine vode u ovo vrijeme da mogu antifrost sustavu aktivirati, oni mogu to napraviti i imamo ovdje, imamo u Baranji jako dobri, uh, dobar sustav za navodnjavanje, jedan kolega ima. Uh, ali u pravilu to se može raditi samo na novim nasadima, na novim uh, da se sve od početka, da se tehnološki posloži tako da se sve to odradi kad se rade i novi nasadi. U starijim nasadima se to ne isplati raditi i još ni na novim nasadima ne možete to raditi ako nemate dovoljnu količinu vode u ovo doba. Mi imamo jednu specifičnost ovdje u Slavoniji i Baranji, na, gdje smo i bušili bunare za navodnjavanje voćnjaka, inače voćarstvo ne može se, nema voćarstva bez navodnjavanja pravog voćarenja, vočare, vi jednostavno ne možete postići uh, tu, uh, taj prinos i ne možete biti konkurentni ni sa cijenama, onda ako nemate dovoljno dostatne količine vode u onoj fazi razvoja voćaka. Uh, I sad mi imamo jedan problem, imamo terene koji su voćarski tereni, su u pravilu i vinogradarski tereni koji su na višoj nadmorskoj visini. To vam je od 100 metara pa do 200 metara nadmorske visine. U pravilu na takvim terenima je nivo podzemnih voda jako nizak. Bunari su na 50 metara čak i niže i čak i dublje. I onda i u onim kritičnim trenucima vi jednostavno a, ostali smo, ti bunari su ostali bez vode. I evo sada kad je proljeće, kad je trebalo zbog sušne zime, ti, a, nivo vode u tim bunarima jednostavno nema. Pao je ispod te razine gdje smo inače koristili. I onda se to dešava i u sedmom mjesecu, u osmom, opet padne nivo vode, jednostavno ostanemo bez vode. Tako je jako problematično sve skupa. I koristite ugraditi antifrost sustav gdje nemate dovoljnu i dostatnu količinu vode da bi kad bi upali sustav su da, da zamrzne cijeli cvijet i da tako, tako štiti voćku, vi jednostavno vi to ne možete napraviti. Kakva je zapravo onda budućnost te vočarstva ovdje u Slavoniji? Ma vidite, te klimatske promjene morat ćemo odgovore tražiti na te klimatske promjene. Da li je to sadnja nekih nov, novih sortimenata, posebno pod nekim Uh, vidimo, to je, tendencija je da se uh, ide prema nekim kulturama koje su manje zahtjevne uh, na sušu, manje zahtjevne, uh, manje imaju utjecaj, ti kasni mrazevi na njih. Evo, ovo je sad primjer, jedan dunja su, mi, znači, dunja smo ovdje posadili zato što su nam potrebne zbog prerade. Oni nisu konzumne, u pravilu nema neke konzumne vrijednosti, u smislu šire neke prodaje tržišne. Ali ona nama treba za preradu, proizvodimo voćne rakije, jako je dobra zahtjevna, jako je je za proizvodnju, voćnih rakija jer je zanimljivo je nešto je novo na tržištu pa ima dosta smisla ima prođe ona je jako kasno cvjeta evo recimo to kasno cvjetanje e, je jedan od ne, da neki sortiment počnemo saditi koji imaju to kasno cvjetanje mađari su pokušali da recimo na sjevernim ekspozicijama uvijek su nas učili i struka tako preporuča da je i bi trebali biti na južnim ekspozicijama međutim Uh, u Mađarskoj, oni su jedan od većih proizvođača Kajsija u Europi, oni su počeli saditi baš iz tog razloga na sjevernim ekspozicijama voćnjake Kajsija da zaustave to uh, predsvjetavanje u nekom ranijem periodu kad će onda biti velik utjecaj tih uh, kastig monazeva. Jedan od mjera, primjer. Onda sortiment ćemo morati mijenjati. Ipak je postao jako dobar sortiment u Italiji svih voćnih vrsta uh, i to su Uh, jako lijepe vizualno voćke od šljiva, od kajsija, od uh, jabuka, od svega. Novi sortimenti koji su prilašni za oko i za tržište. Međutim, nema je baš neku vrijednost uh, u smislu da kvalitete ti plodova. Uh, ali je išlo je kreiranja da plodovi budu što ljepši, što ljepši. Međutim, vidimo da se moramo vratiti na one neke uh, početne pozicije, kako bi možda neki rekli, kad je vočka je da je otporna na jedno skladištenje i čuvanje jako dobro da je otporna, da ima uh, organoleptičke osobina puno bolje nego ove. Mi recimo imamo kajsije, jedan asortiment ili šiva iz Italije koje prekrasno izgledaju u trgovačkim centrima, a bez okusa i mirisa su. Znaš, te organoleptičke osobine su se izgubile jer su oni su, neko je, ih je kreirao samo da to lijepo izgleda, da što ljepše, ljepše izgleda i sad vi to kupite, to nema ni boje, ni okusa, ni mirisa. I plus toga je jako teško za transportiranje i čuvanje. Vi morate na tržište plasirati svoj proizvod. Znači morate ga ovdje u Vrdutu upakovat, poslat na nekim kamionom na 50 ili 100 km ili 500 i da ono dođe na, na, na police, na, na tržište sačuvano, da nije otucano, da nije udareno, i da nije oštećeno i da se neće početi hvariti. E sad takve osobine su se izgubile u kreiranju novih svih voćnih vrsta i sad se ponovo vraćamo na postavke. Mi imamo recimo neke stare sorte jabuka i krušaka koje su toliko otpone kao da uskrsa, vi njih možete čuvati u uvjetima bez hladnjača recimo. Jel? Ili i nikad se nisu smrzle. Imamo i ovdje, ja imam i ovdje u Vrduvutu, imamo jabuku koju nikad nije izmrzla. Evo, za 50 godina nikad nije izmrzavanja jer toliko su otporne ja e nam je to sorta? E, to su starinske sorte, ima ih razno razni, svako na selo je imalo neka svoje nazive, znate, to je. Ali, takve osobine, sad puno se radi sad na tom, na kre, znanstvenici i oni koji kreiraju, koji se bave kreiranjem novih sorata, instituti i proizvođači sadnog materijala. Vidimo da se okreću i prema, plus toga postoji i ekološka svojstva tih jabuka koje su, i stari sorte koje su otporne na ove najvažnije bolesti. Svi ti hibridi koji postoju, koje su novi, hibridne sorte su u pravilu i neotporne na bolesti i traže puno, puno zaštite i protiv bolesti i protiv štetnika. E sad vidimo da se pomalo vraćamo, to je jedna od mjera, to, samo razmišljanja nekako, je, ali je je, evo primjer konkretno za Kasije, je zanimljiv primjer iz Mađarske, jako dobro. Uvijek smo rekli samo južna ekspozicija, međutim oni obratno. Sad neko se sjetio da posadi na sjevernu ekspoziciju, ta je 15 dana je procjetala ista sorta tih Kajsija i ona se spasila od tog mraza. Evo recimo jedna, jedna mjera samo. Jel? Nalazimo se ovdje u vašem voćnjaku u Erdutu, evo i sami ste spomenuli ovdje su dunje, imamo tu i jabuke, ovo je mladi nasad, kako ste zadovoljni bili plodom posljednjih godina? ma dobro je, vidite ovdje ovo, ovo je područje vinogradarskovoćarske kraja ovo je sto metara nadmorske visine južna ekspozicija osunčanost tijekom dana jako dobro blaga padina propusno tlo humušno dosta humušno jako dobra kvaliteta tla to su idealni uvjeti za razvoj voćarstva ja, idealni idealni uvjeti samo nam fali voda Ključ, ključni problem je voda i navodnjavanje da bi to uvjet bio da bi prinos bio ono maksimalni kao što recimo što se referiramo na proizvodnju jabuka u Italiji koja je 80-90 tona po hektaru. Mi to ovdje ne možemo postići jer nemamo tu količinu vode, jednostavno ne možete. A inače, za sve ostale osobine, svi voćanci su ovdje prekrasni. Ovo je idealna lokacija za razvoj voćarstva i takvih lokacija u slavoniji i baranji ima četiri pet u pravilu vinogradarske regije su vinogradarske voćarske regije vinogradi su na najvišim pozicijama voćnjaci mogu biti malo niže ali ispod da ne se ne ide ispod 100 ili 50 metara nadmorske visine zbog tog baš izmrzavanja. Ovdje je sve skupa to jako dobro. Odlično je šteta što nemamo to cijelo ovo područje planine Erdutske nema mogućnosti da se navodnjava, da je navod, a, nije provedeno navodnjavanje, da je provedeno ovo je top lokacija u Hrvatskoj. Na ti imamo 1000 hektara ovdje do do Aljmaša, tog, te lokacije koja je idealno za razvoj voćarstva i gdje ne može biti nitko ne može bolje plodove i kvalitet, kvalitetnije, sočnije, ukusnije i otpornije proizvost nego na takvim dobrim lokalitetima što je dokazano. Vidimo orezane grane na tlu u kojoj fazi ste radova? Pa evo pri, pri kraju iz zimske rezidba je pri kraju, dunje su nam ostale zadnje jer one zadnje cvjetaju, one nekako zadnje kreću, pri kraju dio zaštite je obavljen, zimskog prskanja, ovo su inače ekološki nasadi, sve pa radimo bakrenim preparatima i sumpornim koji su dozvoljeni za zimska ovaj, tretiranja, pripravci koji su dozvoljeni u uporabu u ekološkoj proizvodnji i pri kraju smo, završit ćemo idući tjedan će biti radovi pri kraju, i onda čekat ćemo, vidit ćemo šta ćemo, koliko ćemo se uspjeti spasiti od tih proljetnih mrazeva kad sve to skupa procvjeta. Gospodine Zorić, hvala na razgovoru i nadamo se da će vas i vaš voćnjak, ali i sve ostale voćare vrijeme poslužiti. Nadamo se, da.